E, <laughs> drugi put snima, prvi put sam zaboravio mikrofone. Dobro došli u novi serijal na našem, odnosno mom kanalu. Žuta minuta, žuta minuta, e, sa žužonom niti će trajati minuta, niti je žuta, ali nisam imao boljeg naziva. Možda se bude kroz epizode mijenjala. E, ne znam, ovo je prva epizoda, će li druga uopšte i sad će li vam se svidjeti, ali evo, ambijent je današnji. E, nalazim se na Memmingenbergu ovamo gdje, gdje je Airport Algoj, odnosno zapadni dio Minhena. Možeš mi istrati sada do Minhena, ali ne vezi. Žuta minuta ova epizoda. znači imamo ovdje neke vijesti na ovom divnom Teslinom. Ja nisam rekao nalazimo se u Tesli. Znači prva epizoda je iz Tesli, Y verzija. Uh, 2023. godina, predobro vozilo, sve preporuke da probate, ako vam se sviđa ovakav stil, naravno da sebi i kupite jednog, tu je naravno uvijek kafica, znači počinjat ćemo tako što ćemo čitati dnevne aktualnosti na neki moj način. Uh, Počet ćemo znači sa vijestima nekim aktuelnim, različiti neki forumi, ne znam nija, stranice ovo ono novine, pa ćemo malo prokomentarisati trenutnu aktualnu situaciju, E, prva epizoda je ovakva zato što sam ja tako odlučio, a drugi će vjerojatno biti negdje s nekih drugih lokacija. Ovo početka, naravno prve stvari odmah na početku su gore crna hronika, ovo ono, pucnjava u, na sjeveru Njemački, ovo ono, e, eh, imali smo zemlju 30 noći. Hercegovska je probudio iz sna 3,3 e, stepena jačine e, zemljotres. E, Sad kad sam bio na zimu, Sada kad sam bio nazimo onaj, u Bosni, u osjetio, nisam dugo osjetio zemlju osjetio sam i ja I, I, to je po, prilično onaj, običajna pojava u Bosni, što na primjer u Njemačkoj nije, jer su dole su neke tek te, tek tetkon, tetkonske, vidi, su tetkonske ploče, a u Bosni su tektonski I što cijene nafte, <ti i analyzeri> opadaju, samo ne znam gdje opadaju, ovdje ovaj ja su upravo sinoć skočile, znači doble, evo dobijamo informaciju, upravo sinoć skočile, onaj, 1.77 je Benzin, litar benzina ovog malo lo, lošijeg, ne, boljeg, boljeg, ne, da ne, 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 ne Ali evo vidite, možete se priuštiti jednu elektronsku teslicu i da uživate. I trenutna, ja sve gorje dan gledam, ne, trenutna goruća tema u Njemačkoj je Iranka koja je <laughs> osvojila mis Njemačke. Uh, ne bi bilo smiješno, ona, mislim, meni nije smiješno uopšte ta tema ali je smiješno na osnovu toga što je Iranka s 39 godina, ili koliko već ima, evo sad ćemo da pogledamo koliko gospođa ima godina. Samo sekundu. Nisam siguran, ali mislim da ima 39 godina. Uh, osvojila je Miss ljepote u Njemačkoj, uh, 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 ako hoćete nešto da pogledate sljedeće, otiđite na Google i ukucajte Miss, znači 2024 Njemačke i 2022 su pilki Brazilka i Iranka, ostalo su sve Njemce, nevjerovatno, znači, plošo, jedna, jedna te ista, samo ja mislim ono sestre da su, sve do 2002, treće sam ja kucao. Uh, ovo je valjda neki sad, ne znam, nija škandal, uh, hajde što Iranka, nego, brate dragi, ova ne bi što kaže bila mis haosta, ali nema vezi, onaj, uh, nešto pokušavaju da, iz, da, da napravi sa, sa, sa tim stvarima, onaj, kako se zove da tu nešto sad ne znam, ni ja onaj, kao, demokratizuju, a ne mogu, na primjer, demokratizovati e, neke druge stvari. Na primjer, žene im zarađuju manje od muškaraca i uvijek će zarađivati manje od muškaraca. Na primjer, onaj, a gdje da mi vamo napravimo, napravimo neku, ne, nešto u vezi, u vezi misa, u misa svijeta, misa ove njemačke, misa ovo ono i sad nešto, ajmo mi korisnik, zbunio sam se ovdje dosta, ako se to namjesti da mi popijemo malo kafice. Oh, nadam se da ste to osjetili. <laughs> Nemoguće je da nema interneta upravo ovdje. Evo sad ćemo probati se pomaknuti. Ipak ćemo se morat prebaciti na neko drugo mjesto. Sad ćemo probati. Imamo sad e, novu ovamo jedincu. Evo ga, Biden, naš prijatelj. E, pozdrav za Bidena, kolegu našeg, svaka čast. Uh, dečko, <laughs> nije mi jasno to kad imate 150 godina i imate ambiciju da budete predsjednik nečega, nemam pojma. Ako ja doživim ona, zaista te godine, zadnje što bih htio da budem predsjednik Haustera. Uh, u toku radovina ulazu u Neum iz pravca Stoca. Tu ću ja mislim, radovi od kako Stolac postoji, ali hajde, nema veze. U uh, Tuzli se ravno desila plamaža. E, čuli ste svi za ovu aviokompaniju koja je odletla, a ljudi se bave letenjem, mislim, mislim šta je bilo za očekivati, da odlete, ali nije bilo fino to što su, što su napravili. Ovo je zanimljivo, ovo sam sinoć vidio, kaže šta BH voteljce najradije nosi i šta je moda za njih gdje se odjevaju od pijace do butika. Uh, ja kažem, ono, ujutru uvijek kad ustanete, ne znam, nija, ja uvijek prvo ganjam ovakve vrste vijesti, na primjer, šta je Elena Kaleuša jela za dorčak, gdje se odjevaju naše voditeljce, uh, da li je, ne znam, ja sada, kok je jutros onaj, stigao kući nije <laughs> stigao kući. Uvijek gledam, znači, taj neki, da kažemo, da kažemo informativne vijesti, znači, ne treba mi to gdje je gužva, gdje, gdje, da li je, ne znam, ja načelnik radio svoj posao te općine za koju su glasali, da li je sve u redu kako treba, nego jednostavno, mene zanima, mene zanima ta zapravo voditeljica, gdje se ona, gdje je ona našla taj komad odići, Tako da, servisne informacije o voditeljcama i pivačicama uvijek možete naći sa svim portalima, što je meni veoma bitno, jer, vi. Znaš kao, šta, kao, oni stavljaju te vijesti jer, jer kao ubijeđen za da narod klikće na to. Ja ne znam koji narod klikće na to. Mislim, vjerojatno postoji neko, ne bi, ne bi postoji, ali te vijesti da narod ne klikće. Ode, raja, poleti, ne znam, vidite li ga vamo iza u kadru. Ali mi je zanimljivo, na primjer, što ja nikad u životu na to nešto nisam kliknuo. Ali, dobro je znat, dobro je znat, je jer vidi nešto, uvijek, uvijek je dobro znat dobro je znat, gdje, mislim, kao, nekog vidiš, kao vidiš sad neku vod. kao će li se ona oblači, je ona kupla ono džemper, onaj, gdje i sad ne možeš ti, kako što ti prijić nekoj bio avoteci, pitati gdje si kupla džemper, nego jednostavno, pročitaš u novinama i pogledaš, ka, viš ti ona je kupla, ne znam, nija, kod Hameta na pijaci džemper, i ti kao, kod Hameta odiš i kupiš sebi džemper, pozdrav za Hameta. Uh, pouzdani, sigurni, ova četiri horoskopska znaka, odlični su vozači. Hajde da kliknemo da vidimo koja su to zapravo četiri znaka. Jarac, djevica, blizanci, lav. U e, jarcu nemam pojma. Djevicu znam, <laughs> imam puno djevica u svojoj okolini. E... <laughs> Dobro, hajde. U mene je otac djevica. Ne, moj, ne mogu sad čekati, star sad da se zajebao. bio, dok je, dok, je, dok je bio mlad, pravo je bio dobar vozač zadnjih <laughs> 30 godina, jel? Nije, ne, šalim se, onaj, kako čovjek stari gubi malo koncentraciju, tako da djevce su do duše uvijek mi je bilo najljepše sa Čovjek je znao domora nas dovesti, ma nisi osjetio rupe, tako da tu se slažem, lav, ne znam, love, za lava ništa, onaj, tako da tu ne mogu prokomentarisati, ali dok se nalazite tu, e, eh, hajmo da vidimo dnevni horoskop za drugi mart, šta ste vi u horoskopu, ne znam, ja čitam za sebe, ne mogu vam sad čitati svaki, čitat ćemo Vagu. kaže ljubav je, pro, pro, ljubav, problem je ako je vaša želja jača od realnosti, uzrok krize je vaša zbunjenost s osjećanjima. E, oroskop, veoma zanimljiva stvar, ali veoma zanimljiva stvar i veoma zanimljiva stvar. Znači sad, vidite sad interpretiranje, veoma zanimljiva stvar i veoma zanimljiva Problem je ako je vaša želja jača od realnosti. Ništa nisam skonto. Idemo dalje. E, poslov, poslov, poslovna situacija. Nije tako napijeta kao ljubavna. Ho, Ho, dobro. Ne bi trebalo biti dramatičnijih događaja. Pa, ja očekujem da ih ne bude. E, zdravlje. Pa sad šta piše? Opustite se. Opustite se. Pa ko da je znao. Za, da, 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 da. Ali vidite sad ovo. Vidite sad ovo. E sad, sad, sad dolazi, sad ovo, sad ću biti segment, samo horoskop znači. Pa sad ovo. Ovo, morate sad, ovo sad morate skontati. Znači, za ovana kaže, sad samo čitamo zdravlje za sve. Znači, ovan sve je odlično. Bik, samo prolazna nervoza. Blizanci, zdravi ste, zadovoljni. Rak, lijepo se osjećate. Djevca, trebate se rekreirat. Ja sam prošao reketirat, ali hajde. Vaga, opustite se. Škorpija, relaksirajte se. Strijelac, obavezno prošetajte. Znači, strijelac... Ajd malo, id malo, idi malo, znači sjedite sa strijelcem, neđe na kafe, ajde malo prošetaj, dečko. Ajde malo, kad vas iznervira strijelc, ajde malo, idi id malo prošetaj, horoskop ti piše. Uh, jarac, s, sam, samo ste osjetljivi. Samo ste osjetljivi. Ne, ne kao sa, s, samo osjetljivi ste, nego samo ste osjetljivi. Samo ste osjetljivi. Nemam, ne jednoga Jarca u kući. Vodolija, izađite na čist zrak. Ribe u formi ste. Znači, nigdje ne piše. Imate čir, ne znam, nija zanokticu, kurije vas oči, jebe, e, perut vas ubi, sapra vas, žgaravica, nigdje to ne piše, nego sve pozitivno. Znači, strjelac, aj malo prošetaj, ribe uformiste, vodolaj, sad se nam malo na, na zrak, ću vodolija da izađe na čist zrak, pa umrijeće, će, ono mu živi u vodi. <laughs> e, idemo dalje, ovdje je strašno, strašno, slab internet vjerovatno zbog ovih ometača, da ne bi jednostavno kad avion uzleti, da ne bi ja njemu smetio, mislim. Ali zanimljivo je, na primjer, nolka tehnologija, kad sam kod aviona dok se ovo čita, nolka tehnologija i ti upališ, ne znam, ja mater da napišeš da si uzletio i možeš obrati avion. Vidite šta je, šta mi zapravo u rukama držimo? Ometače aviona, znači jednostavno s vašim tim telefončićem, tom vašom kalajom koju imate u rukama, tim Huaweiom, Xiaomiom, OneNoteom, om, Xiaomi -om, OneNote -om aviona. ometate avion. ga ljudi, šta vam je? ali već vidim jednu vijest koja je zanimljiva. Zove se Iris Apfel. Najstarija influencerca svijeta je umrla. Bi da mi otvori vijest, sam da vidim šta je ona influencala narod. Kako živi dugo. Dobro, to je mogla. To je realno mogla. Znači, živla sam, znači imala je projekat, znači ljudi su je platili projekat god, života. Znači jednostavno, budi stara, mi ćemo te plaćat. influenca ljude, šta da koristi da bi živli kod I to je dobro. I to je dobro, ali isparama ti s nije mjesto? Kuće će sad iris sparama. parama? Znači, ako imala djece, djeci djeca potroše, prodaju, prodrogiraju se, niđe vezi. Evo, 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 jedna vijest, ne znam koliko se sad... E. motorad sex by foller fart. Znači, video kako ljudi opšte na javnom mjestu na motociklu. To je njima, to je njima. I to moraš kad bi kliknu, ja mislim da se ovo može džaba vidjeti. Ali oni to stave i onda ti kupiš ti novine i čitaš, odnosno gledaš online video klipove toga. To su njemci, znači to njih pali, to je njima zanimljivo. A, eto, nemam što drugo reći. Fala, evo odjava iz Tesli, Preporuka za sve koji hoće da Teslu koristi, nije bogan partner. Nikakva vrsta sponzorstva, Generalni sponzor trenutno ove emisije ne postoji, A ako i htio neko možeš se ovdje ili njegova značkica staviti. Kafu ćemo popiti do kraja. <laughs> Kafa je se nije ohladila, nego zaledila. E, hvala vam svima što ste gledali emisiju. Žuta minuta, prva epizoda. Nemam pomeni koliko će trebati ni šta će trebati. Uglavnom, šta je bitno? Bitno je da se dole lajkate, bitno je da se subscribeate i bitno je da se vidimo u drugoj epizodi. Opet na kafici ujutru i da čitamo vijesti skupa. Hvala na pažnji i do viđenja ili kao što bi rekli oni izvidjači, z, d, r, a, v, o, zdravo, zdravo, zdravo.